Dobar dan još jednom svima. Zahvaljujem se na odazivu i dolasku na ovu tiskovnu konferenciju u povodu objave medijima, što sam jučer sukladno svojoj odluci, koju sam jučer i potpisao, a Domovinski pokret objavio na svojim mrežnim stranicama, dakle, odluku o raspisivanju unutarstranačkih izbora koji će se održati 31. koloza ove godine. Na svakoj stranci najvažniji izbor, to su parlamentarni izbori, gdje je Domovinski pokret ostvario vrlo impresivne rezultate. Kako bih vas podsjetio o čemu se točno radi, dakle, reći ću samo u ovom kontekstu 14 izborenih mandata sa koalicijskim partnerima, 12 izravnih mandata Domovinskog pokreta, što je povećanje za 50%, dakle, u odnosu na 8 mandata s koliko je Domovinski pokret raspolagao u prošlom mandatu, nakon prošlih izbora, povećali smo to za 50%, što nijedna stranka takav iskorak nije napravila. I pozicionirali se ponovno kao treća politička stranka po broju osvojenih glasova. Jednako tako, što su nam ti rezultati donijeli, ti pobjednički rezultati, nakon svega su naravno konstrukcija nove vladajuće većine u parlamentu i nove izvršne vlasti gdje izravno participira Domovinski pokret. Tako da smo samo nakon nekoliko godina i nakon ovako uspješno odigranih utakmica danas razgovaramo u kontekstu da Domovinski pokret ima 3 svoja ministra, odnosno ministre na čelu resora, poznato su vam koji.